Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite još jednu okrušku besedu. Evo što izdvajamo iz današnje emisije. Dječji vrtić u okrugu Gornjem, projekt vrijedan 10 milijuna kuna, prošli je tjedan zadovoljio sve potrebne uvjete tehničkog pregleda. Slijedi im tek minimalna dorada određenih detalja. Trenutno u općini okrug boravi oko 4000 gostiju, što je u odnosu na prošlu godinu oko 50%. Slijedom tih podataka, brojke bi u narednom periodu trebale rasti. Dobrovoljno vatrogasno društvo Okrug dobilo je novo vatrogasno vozilo vrijednosti nešto više od 2 milijuna kuna. Novo vozilo financirali su općina Okrug i Splitsko-dalmatinska županija. Projekt izgradnje dječjeg vrtića u općini Okrug u vrijednosti 10 milijuna kuna ušao je u svoju završnu fazu. Prošlog tjedna na objektu je izvršen i tehnički pregled, te osim sitnih detalja koji se trebaju doraditi, vrtić je zadovoljio sve potrebne uvjete. Nakon što se svaka zgrada završi, mora proći tehnički pregled. U tom trenutku na teren, to jest na zgradu, izlaze razne institucije, MUP, zaštita na radu, zaštita od požara, znači sve se provjerava je li sve napravljeno u skladu sa projektom i zadovoljava li sve uvjete. U ovoj zgradi je tehnički pregled bio 3. srpnja. Pregledom zgrade uočene su tri sitna nedostatka koja je vrlo lako otkloniti, vezana su za parkiralište, znači iscrtavanje parkirnih traka. Vidjeli ste sad u razgledavanju vrtića da ima jako puno staklenih površina. One površine koje su cijele, znači koje nigdje nisu cijele u staklu i koje nigdje nisu presječene sa rukohvatom ili nečim, na njih dobili smo uputu da stavimo nekakvu naljepnicu na visinu oko metar i po, tako da bi zapravo to bilo uočljivo. Jel? Toga najviše ima na prostorima gdje su uredi, tako da u ovom dijelu gdje su djeca čak ih i nema toliko puno. To su stvari koje se i prostor ispod stepeništa da se s obzirom na visinu na neki način prilagodi jeli, do visine od 2,5 metra, tako da i taj dio bude što sigurniji jer je na putu prema kuhinji zapravo i ne predstavlja neku opasnost, ali evo. Dan prije tehničkog pregleda obavljena je i primopredaja didaktičkih igračaka te svog potrebnog namještaja. Kuhinja bi također trebala uskoro biti isporučena. Imali smo primopredaju didaktike i namještaja, znači krupne i sitne didaktike i namještaja koji je u jedinicama i uredima gore, tako da vidite da je u prostorijama sav namještaj koji je potreban i ta krupnija didaktika kao što su ovi nekakvi otoci koji vam predstavljaju, ne znam, tržnicu, malu kuhinju, malu mehaničarsku radnju i slično, ili didaktičke te velike igračke namijenjene jasličnoj skupini. A imamo evo jednu tajnu sobu koja je pod ključem i koja je prepuna sitne didaktike. To smo uklonili, pošto još uvijek ima nekih radova, evo da bude na sigurnom. To ćemo svečano otvoriti tu prostoriju kod otvaranja i konačnog opremanja i uređivanja vrtića. Vrtić bi s radom trebao započeti u rujnu, no iako su trebali otvoriti kao samostalna ustanova, okolnosti uzrokovane epidemijom koronavirusa, taj dio su prolongirali, te će se ustanova službeno otvoriti u sklopu vrtića Trogir. Kao i sve ostale aktivnosti koje se događaju u cijeloj Hrvatskoj, svi se nekako, nažalost, moramo nadovezati na tu koronu, pa je tako korona i nas usporila u ovom našem planu da već od 9. mjeseca otvorimo kao samostalna ustanova. Pošto su ipak prioritet djeca i potrebe djece i roditelja, mi ćemo evo pregrmiti i otvorit ćemo u sklopu dječjeg vrtića Trogir. I to je jedan kratak period, ja se nadam, kroz iduću godinu, u jednom trenutku kad se stvari malo stalože, da ćemo se onda definitivno odvojiti, to jest osamostaliti našu ustanovu Kadujicu. I očekujemo u 9. mjesecu da ćemo primiti svu djecu koja su s područja općine Okrug ostala ili neupisana ili su upisana u Trogiru, tako da mogu preći u Okrug. Bitno je za istaknuti da je za roditelje s područja općine Okrug boravak djece u vrtiću potpuno besplatan. I ono što je naravno vrlo važno ponoviti po ne znam koji put, općina Okrug je znači obećala da će po otvaranju ove ustanove da će za roditelje boravak djece s područja općine Okrug biti besplatan. Tako bez obzira kako će se zvati ovaj tu prostor, je li to dječji vrtić Kadujica, je li to područna kuća Kadujica, dječji vrtić Trogir, djeca s općine Okrug u ovom prostoru imaju besplatan boravak. Tako. Otvorenjem vrtića riješit će se dugogodišnji problem neupisane djece kako s područja općine Okrug, tako i grada Trogira.
Iako smo početkom šestog mjeseca svi strepili kakva će biti sezona, te hoće li je uopće biti, turistički podaci općine Okrug ulijevaju nadu. Trenutno u Okrugu boravi malo manje od 4000 gostiju, što je oko 50% u odnosu na prošlu godinu. Evo danas smo na nekih nešto malo više od 50% gostiju kad usporedimo današnji dan u odnosu na prošlu godinu, tako da imamo u biti oko 3700-3800 ljudi. Lani smo bili nekih 7500, dakle na dan 8.7. Također, kako od 15.6. ti brojevi stalno, konstantno rastu, imamo trend rasta. U startu je to bilo nekih 25-30%, međutim kako idemo više prema sezoni, taj odnos u odnosu na lani je sve veći i veći. Tako kad uzmemo prvi tjedan sedmog mjeseca, kad se uzmu podaci za cijeli tjedan, imamo nekih 45-46% šta dolazaka, šta noćenja u odnosu na lani, a ako ćemo gledati cijelu godinu, onda smo na nekih 30-35%. Prednost općine Okrug, osim što je autodestinacija, jest i veliki broj privatnih iznajmljivača. Naime, u Okrugu ne postoji hotel. Glavni na gosti u Okruga dolazi iz zemalja Srednje Europe. Većina naših gostiju dolazi iz ovih zemalja Srednje Europe, Austrije, Češke, Poljske, Slovačke, Slovenije, Mađarske plus Njemačka, tako da praktički lani su nam ti turisti činili 75-80% gostiju, uzevši još u obzir susjede Bosnu i tako, i Srbiju, Italiju. Tako da da u biti hoću reći da svi ti gosti mogu na neki način, nisu ovisni avionima, mogu doći automobilima, tako da da smo mi poprilično dostupni svima, i to je jedan od razloga zašto imamo tako. Ipak na neki način mogu reći solidnu sezonu, odnosno na ono kakva su bila očekivanja prije nekakve 2-3 mjeseca, kad uopće nismo znali hoće li ikoga biti ovoliko tu. S obzirom na nedostatak aktivnosti ovoga ljeta, župna crkva uvodi novi program za djecu pod nazivom Ljeto s Isusom. Pa evo, ideja je nastala zapravo na inicijativu naših ovogodišnjih krizmanika koji nisu se uspjeli krizba, ali nadam se da ćemo uspjeti do godine. One su imale želju, njih nekoliko, kroz neko volontiranje iskoristiti ovo ljetno vrijeme, i onda smo došli zajedno na ideju kako bi mogli zapravo to vrijeme provesti sa našom djecom ovdje iz našeg Okruga, koja, evo, nažalost, zbog ovih svih uvjeta i okolnosti pandemije nismo s njima mogli ili bili u mogućnosti održavati nekakve aktivnosti već od trećeg mjeseca. A znamo i sami da je nekako ljeto period kada djeca nemaju obaveza, nemaju treninge, nemaju nikakve druge izvanškolske aktivnosti, pa evo, mi smo se nadali da ćemo možda kroz ovaj projekat, kroz ovu ideju, malo osmisliti djeci ljetne dane. Velikih kulturnih događaja ovog ljeta neće biti, no naći će se ipak za svakoga po nešto. Nadamo se samo da će epidemiološka slika biti povoljna. Dobrovoljno vatrogasno društvo Okrug od prošlog je tjedna bogatije za novo specijalno vatrogasno vozilo. Vozilo u vrijednosti 2.200.000 kuna financirali su općina Okrug sa 80%, te Splitsko-dalmatinska županija sa 20%. Znači, vozilo je koštalo 2.200.000 kuna, od toga je županija dala 400.000 kuna, ostatak je financirala općina Okrug. U ime vatrogasaca se zahvaljujem i općini Okrug i županiji što su nam pomogli pri nabavci vozila. Iako im ne nedostaje ni opreme ni vozila, novi vatrogasni dom želja je svih vatrogasaca. Kompletni smo što se tiče voznog parka, vozni park je sad, ne znam, odličan. Za moj pojam je odličan, znači novo vozilo, kao što vidite, puno je opreme i vozila od prije nisu toliko stara. Tako da smo sad, što se tiče vozila, smo ok. Eto, ovim putem bih htio pozvati i županiju i općinu Okrug da se uključe, da probamo neki vatrogasni dom napraviti isto ovako sa nekim postotkom, da se uključi županija financirati. Općina bi omogućila zemljište, potrebnu dokumentaciju. Na svu sreću, ove sezone do sada nije bilo većih intervencija, ističe Babić. Što se tiče sezone na području općine Okrug, za sad je ok. Jedan mali požar smo imali u šesti mjesec. Većina intervencija je, neki dan smo imali, znači, zmije dolaze među kuće pa ih
Znači, izvadimo ih i onda ih pustimo u prirodu. Svi se nadamo da će se novo vozilo više koristiti za vježbu i obuku nego za intervencije. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jedne okruške beside. Do sljedećeg gledanja, lijep pozdrav!